Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Formiranje vlade Federacije BiH i Nikšić odbio Lendu, poslao mu pismo. Sutra sjednica Doma naroda parlamentarne skupštine BiH, pred izaslanicima zakon o sigurnosti prometa, drastično se povećavaju kazne za farbanje ćiriličnih ili latiničnih natpisa. Slijedi novo povećanje mirovina u Federaciji BiH. Nastavak prve konstituirajuće sjednice Skupštine Herceg-Bosanske županije 19. travnja. Livno biciklistička vožnja bit će održana u subotu 22. travnja. Lider SDP-a Nermin Nikšić odbio je poziv na sastanak potpredsjednika Federacije BiH Refika Lende SDA o formiranju vlade Federacije BiH. Podsjećamo, Refik Lendo, koji je ranije odbio dati suglasnost na imenovanje vlade Federacije BiH, pozvao je kolege iz rukovodstva federacije i predsjednike SDP-a, HDZ-a i SDA na sastanak. Dragan Čović je odmah poručio da se neće odazvati, a danas je isto priopćio i Nermin Nikšić, koji je uputio pismo potpredsjedniku Federacije BiH. Razumijem da je nekima teško shvatiti da izabrani dužnosnici SDP-a pregovaraju i donose odluke, uzimajući u obzir program partije te odluke organa SDP-a BiH. Naravno da predsjednik SDP-a osigurava provođenje tih politika i odluka, kao što je normalno da ljudi koji su u ime SDP-a izabrani u izvršnu vlast nisu ničije lutke na koncu. Dom naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na sjednici zakazanoj za utorak 18. travnja trebao bi razmatrati prijedlog zakona o dopuni zakona o osnovama sigurnosti prometa na cestama u BiH, čiji je predlagač zastupnički dom državnog parlamenta. Povjerenstvo za vanjsku i trgovinsku politiku, carine, prometi i komunikacije Doma naroda podržala je predloženi zakon koji predviđa da će se za prekršaj kada je prefarban ili na drugi način prekriven natpis na jednom od dva prisutna pisma, latiničnom odnosno ćiriličnom, kazniti počinitelj novčanom kaznom u iznosu od 400 do 1000 maraka. Pred izaslanicima bi se trebao naći i prijedlog zakona o dopuni zakona o osnovama sigurnosti prometa na cestama u BiH, koji je također predložio zastupnički dom, a kojim se uvodi zasebna uvećana novčana kazna za parkiranje na mjestu za invalidne osobe. Predviđeno je da kazna iznosi 200 maraka. Odgovarajući na pitanje kada se očekuje isplata novih uvećanih primanja za umirovljenike i hoće li eventualno biti još dobrih vijesti za ovu populaciju, Fadil Novalić, premijer Federacije BiH, najavio je novo izvanredno usklađivanje mirovina. U razgovoru za FEN-u podsjetio je da je vlada Federacije BiH početkom travnja uz ranije povećanje od akontativnih 11,1% povećala mirovine za još 5,15%. To je ukupno povećanje od 16,25% u ovoj godini i primjenjivat će se retroaktivno od 1. siječnja ove godine. To znači da će razlika od 5,15% za razdoblje od siječnja do travnja biti isplaćena zajedno sa uvećanim mirovinama za travanj, a čija isplata treba biti 5. svibnja.
Nastavak prve konstituirajuće sjednice Skupštine Herceg-Bosanske županije najavljen je za srijedu 19. travnja u 12 sati. Na predloženom dnevnom redu su dvije točke. Prijedlog odluke o izboru stalnih radnih tijela Skupštine Herceg-Bosanske županije te prijedlog odluke o potvrđivanju kandidata za predsjedatelja i zamjenike predsjedatelja Skupštine Herceg-Bosanske županije. Sjednicu je sazvao Jozo Ćosić, predsjedatelj Skupštine iz starog saziva. Biciklistička vožnja uspomen na Domovinski rat koja je programom proslave 31. obljetnice obrane Livna i Livanjskog kraja najavljena za 15. travnja odgođena je za subotu 22. travnja 2023. godine zbog loših vremenskih prilika. Povjerenstvo grada Livna za proslavu Dana obrane i biciklistički klub Livno pozivaju sve ljubitelje bicikliranja da se pridruže vožnji u subotu 22. travnja 2023. sa startom s trga Kralja Tomislava prema Donjim Rujanima te povratkom preko Livanjskog polja na trg gdje će biti upriličena dodjela zahvalnica. Vožnja će započeti s trga u 10 sati. Slušali ste vijesti Kupreškog radija. Sponzor vijesti Kupreškog radija Pavić d.o.o. Livno.